Međutim, Srbi su se pobunili na način koji je primjeren teroristima. Napali su hrvatske policajce, blokirali pruge između sjevera i juga, da bi u jesen 1991. započeli frontalni rat protiv zemlje koju su priznali Ujedinjeni narodi. Srpska paravojska hara Hrvatskom. Ubijaju se civili, protjeruju se Hrvati iz svojih kuća. U Zagreb se slijevaju rijeke prognanika. 2/3 Hrvatske je okupirano. Kao što se sasvim sigurno sjećaš, i ti si bila dio te prognaničke rijeke, živeći s majkom i petero braća i sestara u sobici barake u Španskom. Unatoč svemu, svim nedaćama, nakon 4 godine krvavog rata stvorena je slobodna Hrvatska. Srbi su u ratu protiv Hrvata i Bošnjaka poubijali više od 200.000 ljudi, stotine tisuća kuća porušeno je, zauvijek su nestale tisuće sakralnih i kulturnih objekata, preko 1 milijun ljudi raseljeno je. I zato jer su pobjegli u strahu od osvete, ti Srbi započeli su s pomoć onih koji su ostali u Hrvatskoj činiti sve kako bi se Hrvatska našla na optuženičkoj klupi. Samo zato što valjda nismo žalili za onim Srbima koji su otišli. 4 godine Hrvati su trpjeli teror srpskih pobunjenika koji im nisu dali ni raditi ni živjeti. Tko je od Hrvata mogao žaliti za onima koji su u Oluji izbjegli? Može li se žaliti za susjedom i podstanarom koji vam je spalio dom, koji vas je sadistički mučio? Franjo Tuđman. Čovjek bez čije bi umješnosti Hrvatska teško stekla svoju neovisnost. A nije bilo lako. Kada je počeo stvarati samostalnu državu, prvi put nakon 888 godina, mnoge sile ovog svijeta mobilizirale su se u to vrijeme protiv njega. Nakon 5 dugih godina krvave borbe, njegovo djelo se uzdiže kao nedosegnut san mnogih koji bi htjeli da nije tako. Znao je reći, napadnuti smo kao Hrvati, pa hrvatski treba i odgovoriti. On je sasvim promijenio percepciju svijeta o Hrvatima. Naime, upravo pod njegovim vodstvom, a na užas neprijatelja, on je stvorio Hrvata koji više nije nemoćan, jer hrvatska snaga je nešto što se uopće ne podnosi. Hrvati su bili, osim u rijetkim razdobljima, utjelovljenje blagoslovljene slabosti. Unatoč nekim kontroverzama i manjkavostima koje ga i danas prate, narod je stalno prema njemu iskazivao privrženost. Oni koji su voljeli Hrvatsku bili su uz njega. I zato kad je umro 1999. narod je shvatio da je umro jedan romantični ljubavnik Hrvatske, a ti koji to nisu shvatili, ti pojma nemaju o toj našoj luđačkoj čežnji za hrvatskom slobodom. On je bio jedini hrvatski političar kome je bilo suđeno da ga ponese elementarna simpatija čitavog naroda. Što se tiče stvaranja države i vođenja rata, svi osim njega su narkotizirano sanjali, svi. I zato narod im nije dao svoje povjerenje, nego njemu, bivšem komunističkom generalu. Sve je dobio ratom koji nije započeo, a kao general dobro je znao da se u ratu ne dodjeljuje nagrada za drugo mjesto. I čekamo sljedeću zapovjed i zadaću od vrhovništva. Je li vam jasno? Političari u sprezi s medijima dnevno ljudima peru mozak o važnosti ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Pa tko normalan ne želi biti dio Europe? Jugoslavenski komunisti su nas tjerali iz nje, gradeći svoj glupi raj. Ali ovo što rade hrvatski političari postaje tragikomično. Svatko tko posumnja u njihov stav, taj je neprijatelj, gotovo nacionalni izdajnik. Postalo je opasno biti euroskeptik, a to nije ništa drugo nego jedno razmišljanje o toj zajednici. Jer zašto Europsku uniju doživljavati kao kult kojemu se treba klanjati?
a političko udruživanje kao proces koji se ne smije izbjeći. Euroskeptik se opire religiji europskih integracija, ne vjeruje u briselske bogove, ne klanja im se i ne prinosi im žrtve. Ali bogovi žrtve uzimaju sami. Od Hrvatske se kao zadnji uvjet da bi postala članica Europske unije tražilo izručenje generala Gotovine. On je sada u Hagu, ali što se dešava? Hladni, pragmatični administrativci iz Brisela stvaraju mini uniju, Zapadni Balkan. Premijer i predsjednik utrkivali su se tko će se više dodvoriti EU administratorima. Napravili su nečuvene ustupke da bi za uzvrat dobili tapšanje po ramenu koje je pothranjivalo njihov vlastiti ego, a odluka o toj Balkanskoj uniji i za njih je bila šokantna, ali samo zato jer su u svojoj narcisoidnosti i taštini previše polagali u svoj navodni šarm. Lukavost ili servilno se dodvoravajući svakom briselskom administratoru, no za nas, za narod, to nije bilo iznenađenje. Guranje u neku novu Jugoslaviju, to je rezultat njihove beskrajne poltronske politike. Za sada bi tu zajednicu nazvali zonom slobodne trgovine, zatim jedinstvenom carinskom unijom, a onda je pitanje vremena kad bi je i politički krstili. Čineći sve moguće ustupke, nisu se libili djelovati posve suprotno od mišljenja naroda, dapače ponižavali su i vrijeđali narod koji ih je izabrao, gazeći vlastito ljudsko i nacionalno samopoštovanje, ideale na kojima je stvarana država u Domovinskom ratu. Formalno, vladi se nema što prigovoriti. Izgarala je za svoje ideale, prodajući vlastitom narodu viziju Europe kakva ne postoji i kakva se samim Evropljanima gadi. Odustala je od gospodarskog pojasa, izručila je generale, stvorila bliskost s agresorima, priznala postojeće i nepostojeće grijehe iz povijesti, prodala dušu hrvatskog naroda. A nagrada za sve to je Balkan. Draga Željka, za mrtvima ostaje praznina, jer čovjekov odlazak ostavlja za sobom gorak okus nedorečenosti ovozemaljskog življenja. Ali mrtvi su oni koji ispunjavaju sjećanja na naše prošlosti, na naše živote koji prolaze, da bi ostavili većeg traga od jedne uspomene i jedne upaljene svijeće. Smrti mladih ljudi tijekom Domovinskog rata bile su mučne, bolne činjenice, stravična dnevna bilanca stradanja bića jednog naroda, tragedija za djecu, žene, majke, očeve koji su doživjeli stravično iskustvo nadživljavanja svojih mladih sinova. Dnevna tjeskoba smrti gušila se pred licima momaka koji su poginuli za Hrvatsku. Danas, više nego prije, potrebno se prisjetiti njihovih žrtava pred kojima se čovjek osjeća malenim. Oni su nadrasli i smrt i naše živote, oni su bili najodličniji među nama. Ima što mi učinili? Ništa nije usporedivo s hrabrošću.